Akumulacija boca može smjestiti veliki broj limenki odjednom, automatski se sortirajući u pokretnu traku linije za pakiranje. Stroj za vaganje za punjenje pogodan za sve vrste granula i čvrstih materijala. Fleksibilni strojni materijali mogu se odabrati prema materijalima proizvoda. Automatski utovarivač kapica i stroj s čepom na 4 kotača štedi troškove rada, poboljšava automatizaciju proizvodne linije i time poboljšava učinkovitost proizvodnje. Idealna je oprema za pakiranje hrane.